Najvećih romana domaće književnosti druge polovine 20. stoljeća, snažno antiratno djelo, omaž bohemskom ozračju međuratnog Zagreba, Svetog Iklop Ranka Marinkovića. Predstavu prema tom romanu u zagrebačkom HNK 1976. režirao je Kosta Spajić s Radom Šerbeđijom u ulozi Melkiora. O mitskom statusu predstave dovoljno govori to da više od 40 godina nijedno kazalište nije posegnulo za tim velebnim djelom. Za nepuna 4 dana Kiklop će ponovno živjeti na Gavelinim kazališnim daskama. A u studiju pozdravljam ravnatelja Dražena Ferenčinu. Dobro večer i dobrodošli u Vijesti iz kulture. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Dakle, evo, bliži se i taj dan, sve su oči kulturne javnosti uprte u vas, u vaše kazalište. Trebalo je pretpostavljen hrabrosti na samom početku mandata uhvatiti se u koštac sa takvim dijelom. Evo, kako ste se odlučili za Kiklopa? Pa da, dobro ste rekli, radi se o izuzetno velikom, po mnogima najznačajnijem zapravo romanu, možda hrvatskom romanu svih vremena. Gledajte, radi se o, možemo reći, egzistencijalnoj zapravo drami Melkiora Tresića, gdje nam Marinković donosi atmosferu Zagreba pred Drugi svjetski rat, koji obilježava, možemo reći, strah, otuđenje, raspad etičkih vrijednosti, društvo tone u kaos. Znači, čini mi se stvari koje, nažalost, i mi danas prepoznajemo. Osim toga, radi se naravno o velikom zalogaju, a Gavela, koji je jedno veliko kazalište sa najvećim zapravo glumačkim ansamblom u Hrvatskoj, mislim da povremeno mora postavljati na svoj repertoar takve velike komade gdje zapravo provjeravate produkcijsku, umjetničku zrelost. Pa mislim da je Gavela itekako spremna za tako nešto. Nije tajna da vaš prvi redateljski odabir nije bio Saša Anočić, već Zlatko Sviben, koji je počeo raditi s ansamblom zbog nezadovoljstva glumaca, promijenjen je redatelj. Evo, vaš komentar i očekivanja. Pogledajte, Zlatko Sviben je odličan redatelj za kojeg stoji nekoliko velikih zapravo uspješnica, izuzetno nagrađivanih i uspješnih predstava, no međutim, kako stvari u životu pa ukazali što ne krenu uvijek baš u željenom smjeru, eto, dogodilo se, nažalost, došlo je do nekog malog trvenja, nekih nesuglasica i zajedno smo zapravo odlučili za dobrobit predstave, za dobrobit Gavele, da za jedno vrijeme, eto, prekinemo suradnju. To ne znači da Zlatko Sviben neće uz neko skoro vrijeme raditi novu predstavu Gaveli. A Saša Anočić mi se učinio izuzetno dobar zapravo izbor. Njegovi junaci, zapravo anti-junaci, žive u nekom neprestanom strahu od svoje okoline, ne snalazi se u zadanim okvirima. Sve ono zapravo što se događa i našem glavnom junaku, Melkioru Tresiću, pa mi se zapravo učinilo negdje da bi Saša mogao biti vrlo zanimljiv, donijeti jedan vrlo zanimljiv zapravo rukopis, jedno novo čitanje Kiklopa, i vjerujem da smo na dobrom putu svi skupno. Evo, za kraj, Franjo Dijak, glavna uloga Melkiora, trenutno ga gledamo i u filmu Mali u kinima. Dakle, evo, podjel uloga, dakle, nije birao Anočić, zatekao ga je, Sviben ih je radio, evo, sudjelujete na probama, kako sve teče, je li? Gledajte, sad je prilično stresno. Nekih malih promjena u podjeli je bilo. Naravno, sve to zapravo Saša blagoslovio, apsolutno, mislim da itekako stoji zapravo iza tog izbora. Moram pohvaliti Sašu i kompletan ansambl za jedan stvarno vrlo predani rad, jer zapravo morali su neke stvari raditi ponovo od početka. Mislim da kogod dođe u petak na predstavu i kasnije, naravno, u petak i premijera, da zapravo nećemo biti žao, i mislim da Gavela, eto, radi trenutno jedan vrlo vrijedan i lijep posao. Hvala puno na gostovanju Vijestima iz kulture i sav uspjeh u predstavu. Hvala vama.